S-centar nalazi se 900 metara od samog centra grada, između dvije ulice, ulice Stjepana Radića i ulice A.G. Matoša. S-centar se također nalazi u blizini, kao što smo već rekli, školskog centra, opće gimnazije Ljubuški i srednje strukovne škole Ruđera Boškovića. Podijelili smo ga na društveni i na komercijalni dio. Ulazi na parcelu, odnosno u S-centar, omogućene su sa obje te glavne saobraćajnice. U sklopu izgradnje samog S-centra planirat će se i izvedba kružnog toka koji će se nalaziti kraj novog groblja Humac na sadašnjoj raskrsnici ulica Stjepana Radića, ulice Josipa Bana Jelačića te Humačke i Jadranske ceste. Znači, ovo je trgovački centar, ovo je IMAX, odnosno treća kinodvorana, ovo je nova sportska dvorana sa vanjskim igralištem, stara sportska dvorana, znači tu možemo vidjeti škole, gimnaziju i srednju strukovnu školu. Ovo je zapadni blok poslovnih prostora gdje se nalaze multimedijalni centar i akademija. A ovo je toranj u kojem se nalaze poslovno-stambeni sadržaj. Te glavni mol, pješački, koji povezuje te dvije strane. Eto, toliko od nas. Hvala na pažnji.